Comment vous vous plaît? Molim? Znači, ne govorite francuski. A ne, ne, njemački. A vi ste, vidim, isto živjeli vani. On ne, ali ja sam vam dok sam plesala bila građanka svijeta. Plesačica? Da. A što ste plesali? Balet. O, balet! Ja sam jednom u Švicarskoj gledao balet i mislim da je to onako baš izuzetno teško, ono na prstima. Izuzetno! Samo ima tako malo ljudi koji to cijene. Tako je. Danas sve manje ljudi cijeni kulturu. Neki dan sam išao kupit krompire. Čujte, možete vi nama pokazati gdje je ta kuća? Hoću, hoću. Pokazat ću. Evo, ja ću vam to nacrtati, vidite. Ovako. Idete ovako desno tu. I onda odmah skrenete lijevo, naglo.